Prije 7 godina Luka se prijavio na obuku za trenera skvoša. Nakon 6-mjesečne edukacije dobio je licenciju Europske skvoš federacije. Zajedno s još 3 kolega trenira oko 100 djece i mladih. Počeli su klinci dolaziti i sad već neki dolaze tu već doslovno 7 godina treniraju. Natjecanje organiziramo mi za djecu, domaća natjecanja koja su dosta jaka. Jaka su djeca koji dolaze također iz Čakovca i iz Varaždina, neka djeca iz Osijeka. Sudjeluju na turnirima u Češkoj, Austriji, Italiji, Mađarskoj i Švicarskoj. Iako je skvoš u tim zemljama razvijeniji, u njega se ulaže mnogo više. Naši juniori redovito se vraćaju s medaljama i peharima. Možemo se pohvaliti i Martin Kegel. On igra do 15 godina, kad je igrao do 15 godina, sad je u većoj kategoriji do 17. Bio je 30 u Europi. To je jako velik uspjeh, a Roko Vončino, on je stvarno izuzetno talentiran i najmlađi naš junior koji bi stvarno mogao dobre rezultate postići. Mislim, već ih sad postiže. U Mađarskoj osvojio turnir, sad je bio drugi u Cirihu, to je super serija. Jedna gdje se stvarno puno bodova dobija i bio je drugi. Pa odigrao sam 4 meča, dobio sam 3 od 4, finale sam izgubio protiv Francuza, polufinale sam igrao sa dečkom iz Lihtenštajna, četvrtfinale sa Švicarcem i prvo kolo sa... Sjećam se točno. U 4 godine koliko se bavi ovim sportom, Roko je razbio samo 1 reket. Jedan ga je poraz jako razljutio. S poslovicom "važno je sudjelovati" nikako se ne slaže i ističe da mu je uvijek cilj prvo mjesto. Skvoš igraju 2 igrača, a u igri parova ih je 4. Reketi su malo manje od teniskih i znatno lakši. Više manje se igra best of 5 ili najbolji od 5, znači osoba mora dobiti 3 seta u meču, jedan set vam traje do 11 poena, gdje se svaki poen broji nakon što izgubi servu ili dobi servu, poen se broji. Kad je 10-10, igra se na 2 razlike, znači set može završiti 28-26. Recimo, profesionalni mečevi traju, evo baš sad prošle godine bilo svjetsko prvenstvo, jedan meč je trajao 2 sata. Znači, intenzivnog skvoša gdje vam je puls skoro 200 otkuca cijelo vrijeme, znači stvarno to treba izdržati. Prema istraživanju sveučilišta Harvard, skvoš je proglašen najzdravijim i najkompletnijim sportom. Osim pokojeg istegnuća mišića, ozljede su rijetke. Paulina se prije skvoša bavila tenisom. Slučajno je na radiju čula jednu reklamu, došla na trening, svidjelo joj se i odlučila je ostati. Skvoš mi se više svidio jer je dinamičniji, nekako brži je i treba se dosta razmišljati jednostavno i zabavniji mi je nekako od tenisa. Pa na početku, nakon 5 minuta sam već bila mrtva, nisam se mogla kretati, ali nakon par godina treniranja i kondicijskih treninga dovedeš se u formu i onda ti na kraju bude puno lakše. Loptica u igri smije dotaknuti sve zidove i staklene površine. Obavezno mora udariti prednji zid i najviše jednom odskočiti od poda. Najbolja taktika za pobjedu je udarati lopticu što više u prazan prostor ili što bliže kutovima dvorane, jer to protivniku otežava vraćanju udarca. Profesionalac lopticu udara brzinom većom od 250 km/h, a rekord je 276. Možda netko od ovih klinaca za nekoliko godina postavi novi.